Hello, my name is Nives. And my name is Veronica. We are students of Osnovna škola Bartola Kašića in Vinkovci. Vinkovci is a town in the east of Croatia. Today we'll teach you some basic phrases in Croatian language. So let's start. Bog, Bog, dobro jutro, dobro jutro, dobar dan, dobar dan, dobro večer, dobro večer, doviđenja, vidimo se sutra, doviđenja, vidimo se, laku noć. laku noć. Bog, Bog, kako si? dobro sam, a kako si ti? Ja sam odlična. Zovem se Ivona, a kako se ti zoveš? Ja se zovem Klara, drago mi je što smo se upoznale. Odakle si? Ja sam iz Hrvatske, a ti? Ja isto. Koliko godina imaš? Imam 13 godina, a ti? Ja imam 14 godina. Koji razred ideš? Idem u 8. razred. A koji razred ti ideš? Ja idem u 7. razred. Gladna sam. Želiš li sendvič? Da, molim te. Izvoli. Hvala. Bi li htjela popiti čašu soka, čaja ili vode? Molim čašu soka. Izvoli. Hvala. Nema na čemu. Oprosti, ali sad moram ići. Dobro, doviđenja. Doviđenja.